Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Medene slastice. Danas ću vam pokazati kako napraviti jedan starohrvatski kolač. A njega se najčešće priprema u Istri i Dalmaciji za vrijeme Uskrs. A to je bukolaj. Prvo ću kvasac rastopiti sa mlijekom, a nakon toga ću žumanje pomiješati sa šećerom i to ću istući da bude baš pjenasto. Sada kada sam dobila baš jednu lijepu glatku smjesu, dodat ću ostale sastojke, a to je svinjska mast, brašno, naribanu koricu od limuna i naranđe, dodat ću sol, kvasac i mlijeko. To ću zamijesiti tako da dobijem baš jednu lijepo glatko tijesto. A tijesto ću ostaviti otprilike 30 minuta nakon toga da se diže. Kako vidite, dobila sam baš jednu lijepu glatku kuglu. Sada ću ostaviti naše tijesto otprilike 30 minuta da se odmori, tako da kvasac počinje djelovati. Ako slučajno ne volite svinjsku mast, možete koristiti i omekšani maslac. Boševu pečnicu stavila sam da se zagrije na 180 stupnjeva, a u to vrijeme pripremit ću bukolaj.
Tijesto ću staviti na radnu površinu, napravo ćemo reći takozvanu kobasicu, rezati ih na male dijelove, a kako taj postupak ide, to ću vam sada pokazati. A sada ćemo oblikovati bukolaj. To su takozvani prsteni, znači svaki komadić ćemo uzeti, malo oblikovati da dobijemo ravnomjernu kobasicu i zavrtiti u prsten. Prstene ću ostaviti otprilike 10 do 15 minuta još da se dižu. A nakon toga stavit ću ih pečnicu na 180 stupnjeva da se peku otprilike 15 do 20 minuta. A nakon toga slijedi sljedeći korak. A to ćete vidjeti nakon pečenja. Zagrijala sam mlijeko sa vanilin šećerom. A naše vruće bukolaje umakat ću sada u toplo mlijeko, a zatim odmah u šećer. I spremni su već za posluživanje. I evo ga, naš bukolaj je spreman za posluživanje. Ako nemate kod kuće mlijeka dovoljno za utapanje, možete koristiti i bijelo vino. Biću još finije i sočnije kolačići. Želim vam dobar tek i vidimo se idući tjedan.